Vodič. Vodič za moderna vremena. Poštovani slušatelji, dobar dan. Hrvatski turizam u velikoj mjeri ovisi o iznajmljivačima privatnog smještaja. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, čak 50% svih turističkih smještajnih kapaciteta nalazi se u sobama i apartmanima privatnih iznajmljivača. Kakav će dojam turist imati o cijeloj Hrvatskoj u velikoj mjeri ovisi i o onom apartmanu kojeg je iznajmio. Ako u njemu nema tople vode, toalet papira, odnosno osnovnih uvjeta za boravak ljudi, turist se neće vratiti. Još gore, o svojim lošim iskustvima pisat će po forumima i društvenim mrežama na internetu. Vjerovali ili ne, 90% iznajmljivača doslovno odbija turiste svojom neprikladnom ponudom ili lošom komunikacijom. Kako povećati broj gostiju, produžiti turističku sezonu, kako biti otporan na krizu, na vremensku prognozu ili olimpijske igre, kako postati magnet za turiste? Sve se to sada može doznati iz najnovijeg priručnika Davora Juranića. Traži se krevet više. Postoje neki standardi koje bi svaki iznajmljivač trebao osigurati, neki minimumi gostu, da bi se on na kraju krajeva osjećao ugodno. Počevši od posteljine u spavačoj sobi, preko higijenskih osnovnih potrepština u kupaonici, pa do servisa za jelo i pribor za jelo u kuhinji. Jel? Sve drugo, kako će on urediti svoj apartman, hoće li imati svjetiljku na noćnom ormariću sa ispravnom sijalicom, hoće li imati ventilator na stropu ili klima uređaj, ovisi o njegovoj usluzi i o njegovoj ponudi. Što više toga gostu ponudi, što je apartman, soba, hotelski smještaj opremljeniji, to se on više može nadati svom uspješnom poslovanju. Što bi vas trebalo dočekati u kupaoni, WC-u? Dakle, ono što se pitamo, treba li i već biti tamo sapun, toaletni papir? Evo i jedno i drugo što ste pobrojali. I čaša, da ne kažem sterilizirana, na polici ispod ogledala, sijalice iznad kad smo u kupaonici, jel? Čisto kupatilo, zavjesa ako je riječ o tuš kabini, a ne tuš kabina bez zavjese, jel? Međutim, što će od svega toga iznajmljivač zaista staviti, to ovisi prvenstveno o njemu. U vašoj knjizi Traži se krevet više, koji je i priručnik za hrvatske iznajmljivače, mogu se pronaći razni savjeti. Pa koje biste onda vi izdvojili? Ima ih jako puno. Na 130 stranica ima zaista puno savjeta, ali ono što je recimo temelj knjige, to je potreba za reklamiranjem. Vi možete imati izvrsnu ponudu, ako ju ne reklamirate, kao da je nemate. Sad, reklamiranje gdje? Na internetu. Internet je danas nezaobilazni medij kada je u pitanju traženje smještaja turista za svoj odmor. Internet je u proteklih 15 godina zauzeo primat u informiranju ne samo o tome gdje ćete se smjestiti, nego i o destinacijama. O destinacijama još uvijek i iz drugih medija saznajemo, ali kada je smještaj u pitanju, internet je medij broj 1. 2 milijarde korisnika interneta u svijetu, 500 milijuna u Europi, više od 2 milijuna u Hrvatskoj. Podaci su koje naprosto današnji iznajmljivač ne može i ne smije zanemariti. I najzanimljivije od svega je to što ti surferi
osim što internet koriste u informiranju o dnevnim događajima iz zemlje i svijeta, redovito u anketama izvještavaju da internet koriste za organizaciju svog odmora, kao jedan od bitnih razloga korištenja interneta. Kad već imamo e-mail, kad već imamo internet, treba s njim još znati i raditi. Nije dovoljno reći ja imam svoj e-mail. Kakav je taj e-mail? E-mail hopa cupa 1, 2, 3 je loš e-mail. E-mail mora sadržavati naziv vašeg smještaja ili vaše ime i prezime ili vaše tvrtke. Mora postojati jedna podudarnost između e-maila, natpisa na vašoj tabli ispred apartmana pa do naslova na vašoj prezentaciji na internetu, a ne da je e-mail jedan, natpis je drugi, šalje treća osoba i dakle jedna totalna konfuzija podataka i onda se čudi iznajmljivač kada gost ne zna tko ste zapravo vi. To je čest slučaj. Evo kad sam sad spomenuo da se iznajmljivač ne potpiše u svom odgovoru na e-mail. Dakle, pretpostavimo da je gost postavio jedan upit. Njemu sada iznajmljivač odgovara, neću sad ulaziti u kako je i što je napisao, i na kraju zaboravi staviti naziv svog smještaja, zaboravi staviti destinaciju i ono najvažnije, link na prezentaciju s koje je gost postavio upit. To mora sadržavati odgovor. Samo takav odgovor je kompletan i gostu će biti jasno komu je odgovorio, jer on je naime poslao upit na više adresa. On je poslao upit u Poreč, u Zadar, u Vodice, na Pelješac i stigli su odgovori. Ako u odgovoru nije adekvatan potpis, on ne zna od kog je dobio odgovor. A vjerujte mi, gost neće trošiti svoje vrijeme da bi istraživao čiji je to odgovor, nego će se posvetiti onom odgovoru iz kojeg mu je sve jasno, koji je prihvatljiv, čija ponuda je upravo ono što je on tražio. Dozvolite mi još jedan, sad mi je pao na pamet, slučaj kojeg, nažalost, iznajmljivači često griješe, u kojem, nažalost, iznajmljivači često griješe. Ne odgovaraju na upite turista za termine koji su im zauzeti. Ili lakonski odgovaraju, sa zauzeto. Nažalost, zauzeto. Ma ne samo da je tom gostu iznajmljivač trebao reći hvala na vašem interesu, što ste upravo izabrali naš smještaj. Ali, nažalost, nemamo smještaj u traženom terminu, nego tom gostu iznajmljivač se mora svojski potruditi da mu ponudi nešto drugo. Iznajmljivač mora shvatiti da svaki upit, pa čak i onaj za termin koji je zauzet, ima potencijal biti realiziran. Hoće li biti realiziran? To ovisi samo o iznajmljivaču, o njegovoj vještini komuniciranja, o njegovoj poslovnosti, o njegovoj ponudi. Ako iznajmljivač nema ponudu kojom bi osvojio, mora je podhitno osmisliti i napraviti. To što je netko pitao za jedan termin, to ne znači da on ne može uz dobru ponudu. Svi mi uz dobru ponudu ćemo promijeniti vrijeme godišnjeg odmora. Dolaze samo na odmor zaposlenici koji imaju stroge šefove. Mahom na odmor idu ljudi čije je radno vrijeme fleksibilno, koji ne ovise o djeci, o njihovoj školi, privatni poduzetnici koji mogu ići kad žele. Ako im iznajmljivač ponudi dobru ponudu, upravo to će se i dogoditi. A oni, zamislite apsurda, uopće na mail koji je za termin koji je njima zauzet ne odgovaraju. Gospodine Jurenić, nekoliko puta ste naglasili dobra ponuda. Što bi to bila dobra ponuda od strane iznajmljivača apartmana? Pogledajte, ponuda je toliko važna da ja na jednom mjestu u knjizi pišem da su 3 stvari bitne da bi gost došao kod vas, odnosno kod iznajmljivača. To su ponuda, ponuda i ponuda. Ponuda je prevažna. Ne vrijeme u kojem će iznajmljivač gostu ponuditi madrac i na stol mu baciti
prospekte koje je pokupio u uredu turističke zajednice je prošlo svršeno vrijeme. Vidite, gost ne dolazi ovdje zbog nečijeg smještaja. On ne dolazi zbog kreveta, a najmanje dolazi zbog tog da nekom da novac. On dolazi zbog svega drugog onog što on u tom kraju ili od tog iznajmljivača očekuje ili može dobiti. A njegov smještaj je samo način na koji će on to uspjeti sve skupa vidjeti, doživiti, iskusiti, okusiti i tako dalje. Gost dolazi da bi se odmorio, da bi se razonodio, da bi se upoznao sa lokalitetima, sa ljudima, sa jelima i tako dalje. Jel? Sada, u tom smislu, ako iznajmljivač ima, nažalost, samo svoj apartman, kojeg je lijepo uredio, to je nužno. Dakle, da se razumijemo, gost se mora ugodno osjećati u tom smještaju, on tada mora danas osmisliti program. Ako nema ništa drugo, ako nema vinograde, konobe, seoski neki ambijent, ako nema pedaline, sandoline, barku, bazen, bicikle, ako on to nema, ima samo apartman, što je najčešći slučaj kod naših iznajmljivača privatnih smještaja, on tada na svojoj prezentaciji, u svojim prospektima, mora se potruditi osmisliti program, osmisliti boravak turista. Dakle, ne treba čuditi iznajmljivače to danas, kada im netko kaže, osim vašeg smještaja, što još nudite, a on ne nudi. Ne mora to biti vaše. Vi napišite na vašim web stranicama. Evo, ja upravo to savjetujem svim iznajmljivačima koji kažu, želio bih produžiti sezonu. To danas svi govore, želio bih produžiti sezonu. To je postala danas već krilatica naša, hrvatska realnost jednog turističkog djelatnika. Produži je, znaš kako? Tako da opišeš mjesec u kojem bi želio da dođe gost. Lipanj u mome kraju, baš poput sastava iz osnovne škole. Srpanj u mome kraju, kolovoz i rujan u mome kraju. Što to gost može doživjeti u lipnju? Gost nema pojma. Zašto bi gost došao u lipnju? Dakle, mi ga čekamo u lipnju, ali objasnite gostu zašto da on dođe u lipnju. Upišite mu sve to, a ja znam da more toga ima što on može vidjeti u lipnju. To ne mora biti diskoteka koja se otvara tek u srpnju. Ima mnogo stvari u lipnju. Lipanj je po mnogo čemu ljepši od srpnja. Rujan, ja osobno se u proteklih nekoliko godina više volim kupati u rujnu. Zašto? Rujanske temperature ljetne temperature u rujnu su i dalje zadržane, ne samo zraka, nego i mora, ako govorimo o kupanju, jel? Manja je gužva, nema one pretrpanosti ležaljki, rezerviranih ležaljki, što me strašno iritiraju. Prema tome, rujan ima strašan potencijal. I cijene su manje. Ne da su manje, nego su značajno manje. U Hrvatskoj svi mi govorimo o dvostrukim cijenama. U lipnju i u rujnu parking je 0 kuna, a u srpnju i u kolovozu 10 kuna. Kuglica je 5 kuna, na jednom skoči na 10. Pivo je 10, pa skoči na 30 i tako dalje. 15, pa 30. I cijene su manje. Još jedan razlog zašto oni moraju osmisliti svoj program. To je ono čega se gosti najviše užasavaju. To je vremenska prognoza. Vremenska prognoza danas je važan čimbenik u organizaciji svog odmora. Rekao bih da je internet, evo nažalost, nosio sa sobom i nešto loše po iznajmljivače, a to je dostupnost informacijama. 10-dnevna prognoza. Ima načina kako možemo osloboditi goste tog opterećenja. To također može biti dio te dobre, učinkovite ponude iznajmljivača. Tako da preuzmemo rizik za loše vrijeme. Pa evo, došli ste na odmor i zaista kao za vraga cijeli dan lije kiša kao iz kabla, što se kaže. Recite gostu da u takvim situacijama smještaj ima gratis. Prvo, ja ne vjerujem, naročito ako se o Jadranu radi,
ne samo da ne vjerujem, nego to pokazuju i podaci koje možemo naći na stranicama recimo Državnog hidrometeorološkog zavoda i drugim meteorološkim sajtovima. Da će u ljetno vrijeme da će cijeli dan padati dosadna monotona kiša. Radi se o kratkotrajnim pljuskovima, o prolaznim nekim mjestimičnim poremećajima. Međutim, evo, neka i pada cijeli dan kiša. Dajte tom gostu taj dan besplatno, jer i onako nije mogao izaći iz kuće. Počastite ga, pripremite mu jedan ručak vaše domaće kuhinje. Taj gost, prvo što će vam reći, ne hvala, platit ću vam i taj dan, a recite mu da ga ima besplatno. Ako upravo to napravite, doživit ćete takav marketinški potez koji će strelovitom brzinom se po forumima, po Facebook profilima, na mjestima gdje pišu recenzije turisti, proširit će se strelovitom brzinom i jedan takav potez koji vas ne košta mnogo. Oslobodit će gosta brige o vremenskoj prognozi, da ne kažem da će poželjeti da pada kiša. Današnji gost je prilikom svog dolaska itekako naoružan informacijama. Često se zna dogoditi da zna više što se u okolici može naći nego što to zna sam iznajmljivač. I zato još jednom ukazujem na potrebu iznajmljivača da izađe malo iz svoje mišje rupe, da istraži što se to događa okolo, što to iznajmljivač može, pa neka mu prezentira. Ponavljam ono što sam vam rekao na početku našeg razgovora, nije danas dovoljno pokupiti mac, kako se kaže u Dalmaciji, prospekata i baciti na stol. Treba itekako iznajmljivač pročitati te prospekte i ponuditi to gostu. Jer vidite, iznajmljivači mahom ne govore dobro strane jezike. Ima iznajmljivača koji znaju hrvatski, bosanski i srpski. Da se malo našalim, jel? Što s takvim gostima, čiji jezik ne samo da ne govorite, nego ni ne razumijete? Već su se gosti za to pripremili. Oni znaju gdje će ići, a vi im ponudite ugodan i topao smještajni ambijent. Kada smo već kod interneta i govorimo o koliki utjecaj ima danas u turizmu, jednako tako iznajmljivači moraju biti svjesni da ljudi na internetu pišu o svojim iskustvima. Gotovo svakodnevno mnogi su od nas na Facebooku ili na nekim drugim forumima, dakle dobar glas daleko se čuje, a loš... A loš još dalje, naravno. Pogledajte, ja u knjizi Traži se krevet više upravo pišem o tome kako da iznajmljivač ima više gostiju, kako da produži svoju sezonu. Ova knjiga, odmah da napomenem, nije za one koji su zadovoljni sa brojem gostiju, kojima je stanje i status kojeg imaju odgovarajući. Ovo je za one koji nisu zadovoljni, koji žele više, bolje. S tim u vezi treba potaknuti gosta da napiše neko iskustvo na internetu. Naime, ta multiplikacija gostiju o kojoj ja pričam, kako multiplicirati kvalitetne goste, upravo se bazira dobrim dijelom na tome. Gost mora biti ambasador vašeg smještaja. Iznajmljivač mora mobilizirati sve raspoložive kapacitete, a kapaciteti su turisti, u prezentaciji njihovog smještaja. To će moći napraviti samo ako ih je oduševio ponudom. Inače, ja tijekom cijele knjige zastupam ideju oduševljenog gosta. Gost danas nije dovoljno da bude zadovoljan. Svi mi pričamo o zadovoljstvu, gost treba biti zadovoljan. Gost, vjerujte mi, treba biti oduševljen. Jer samo oduševljen gost, to je jedna posebna, veća kvaliteta koju gost nosi u sebi. Jedna posebna vrsta ambasadora. Doživotni ambasador. Upravo tako. On će se vratiti. Zašto se gosti danas ne vraćaju kao što su se vraćali nekad? Opet zbog te dostupnosti informacija. Danas idem tu, ove godine idem tu, iduće godine idem tamo, ali za 4 godine, za 5 godina, gdje ćete se vratiti? Tamo gdje vam je bilo posebno dobro.
Oduševljeni gost doista je onaj koji će o tome pričati, vjerujem, o nekom svom posebnom iskustvu će pričati čitav život, možda će biti i dosadan u svojima u okolini, ali će doista biti vaš pravi ambasador. No, što je sa gostima koji su, ajmo tako reći, loši, problematični, kako da sa njima iznajmljivač postupa, a da opet se baš ne zamjeri? Dosta je to teško biti onako u situaciji kada imate loše gosta. Da, slažem se s vama. Tim više što moram reći da je nažalost sve više slučajeva kada gost značajno prije ode, odnosno želi otići sa svog odmora. Dakle, rezervirao je smještaj primjerice za 10 dana, a nakon 5 dana kaže meni je dosta, ja želim ići. Što sada? Pa sve do situacija, srećom rijetkih, ali sam čuo prema iskustvima iznajmljivača gdje je gost pobjegao tijekom noći. Što u takvim situacijama? Pogledajte, kao prvo, kasno je da se gost upozna sa iznajmljivačem i sa njegovim smještajem na licu mjesta. Kasno je. Gost se mora sa iznajmljivačem i sa njegovim smještajem upoznati mnogo prije. Putem kvalitetne prezentacije, putem kvalitetne komunikacije, da ne dobije tu slobodu da pravi nekakve probleme. Drugi važan element, rezervacija. Iznajmljivači, nažalost, danas još uvijek nerado naplaćuju akontaciju gostima, jer smatraju da time izražavaju nepovjerenje gostu. Krivo. Razbijmo mit o akontaciji. Akontacija nema veze s povjerenjem, ona je tu da se gostu rezervira smještaj u traženom terminu. Ako se dogodi ono najgore, da gost ode ranije i nije spreman platiti nastalu razliku, nije spreman ni na kompromis. Na primjer, rezervirao je 7 dana, bio je 3, pa neka plati 5, neće ni to. Nema druge iznajmljivač nego da takvu situaciju shvati kao rizik svoga posla. Svaki posao nosi neke svoje rizike. Ovo bi bio rizik tog posla. Prema nekoj mojoj evidenciji koju vodim, na 19 normalnih gostiju pojavi se jedan problematičan. Mislim da je to rizik s kojim se iznajmljivači mogu nositi. Ali dodao bih još nešto. Te situacije su, kao što vidite, rijetke. Iznajmljivanje je lijep posao, kreativan, zabavan, iznad svega profitabilan posao. I take specifične situacije koje bilježi svaki iznajmljivač ne smiju plašiti iznajmljivača niti mu stajati na putu uspješnog poslovanja. A možda je tu i još jedan faktor kojeg ste već naglasili u emisiji, oduševljeni gost vam neće otići ranije. Upravo tako. Ne samo da neće otići ranije, nego će, ako ne iduće godine, sasvim sigurno u skoroj budućnosti povesti sa sobom i svoje prijatelje. Vidite, mi u našim svakodnevnim životima često se potpuno neočekivano i spontano sjetimo nekih događaja, nekih lijepih uspomena. Iznajmljivač se mora potruditi da on bude taj čega će se gost sasvim slučajno u nekom običnom danu sjetiti. U uvodu svog priručnika za iznajmljivače Davor Juranić napominje da je namijenjen samo onima koji žele kvalitetnog i oduševljenog gosta, koji će o svojim iskustvima govoriti i pisati, pod lijepom vas se sjećati i ono najvažnije, koji će se vratiti. U emisiji Vodič za moderna vremena o tome kako svoj apartman učiniti otpornim na krizu, vremensku prognozu ili olimpijske igre, govorio je Davor Juranić, autor priručnika za hrvatske iznajmljivače Traži se krevet više. A s vama su još bili i ton majstor Jeronim Marić i urednica Vesna Turtula.